prema dosadašnjim najavama i prema pokazateljima za prva tri mjeseca ova godina bi trebala bude vrlo uspješna, jer smo za prva tri mjeseca ove godine ostvarili rast turističkog prometa za 22% u odnosu na prethodnu godinu kada je bio historijski rekord. Najave za april i maj mjesec su odlične, tako da sam siguran da će i čitava letnja sezona, ali i čitava 2016. godina biti više nego uspješna na Zlatiboru.